ovdje u Kninu i danas bilježimo brojna događanja koja svjedoče o postupnoj normalizaciji života. O bukvalnom povratku života kazuje i rođenje prve bebe u oslobođenom Kninu, što osim simbolike ima posebnu težinu i značaj. O tome u priči o bolnici na kraju grada Joška Martinovića. Rođena je, duga 51 cm i još nema imena, pa su joj naši tehničari dali nadimak Nina iz Snina. Njena mama, 25-godišnja Mirjana Vujko, bojala se izaći iz vojarne Unkroja, pa joj je na poziv tamošnjih čeških kirurga došao poroditi hrvatski ginekolog dr. Lozo. No nakon poroda majka je promijenila mišljenje, pa je kninska bolnica dobila i najmlađeg pacijenta. Je li bilo u redu sa mama? Jesu. A, je, okej. Okay. Evo, tu je mala bebica, curica je. Početak njezina života podudara se s početkom rada opće bolnice Knin. Bolnica na kraju grada za sada ima jednak broj medicinskog osoblja i pacijenata, po 30-ak, no brojke se iz sata u sat povećavaju. Za sada je u funkciji kirurška služba, internistička služba i opća praksa. A kako se bude išlo dalje, tako se razvijati ove druge specijalističke službe. Dio osoblja čini uhodana ekipa ratne bolnice Šiška, koja je pripomogla u rođenju prve kninske djevojčice. Iskusno su to ratni liječnici na poslu od 1991. godine i kažu da im Knin nije zadnja postaja. Naš ratni put je počeo 1991. na Pagu, zatim smo bili na Velebitu i praktički na toj lokaciji se radilo i sada. Evo sad smo došli da osposobimo ovaj objekt, jedan izvanredan krasan objekt i svi skupa zakljeli smo se još 1991. da ćemo završiti naš ratni put u Vukovaru. U ovom dijelu ekipe sestra je Danica Sorić, Vukovarka koja se sjeća srpskog zlostavljanja nakon okupacije grada. Ja sam upravo to ispričala kolegicama koje smo našli ovdje u Kninu. Bile su jako preplašene, sigurno su krivo informirane. Onda sam im ja rekla kako smo se mi osjećali i kakav je bio postupak prema nama kad su nas, recimo, kako oni kažu, oslobodili, a mi kažemo zarobili. Tako su nas i tretirali odmah kao zarobljenike, a ne kao zdravstvene djelatnike. Da se to ne može usporediti. Oko polovice liječnika i osoblja čine Srbi koji su tu i prije oslobođenja radili. Dobro surađujemo s novim kolegama, kaže nam dr. Dobrić. Uglavnom jedan posao koji me ispunjava zadovoljstvom i koji sam, nadam se, uredno obavljao i očekujem da ćete da raditi dalje. Obilazimo bolničke sobe u vrijeme ručka, jedna kapašta šuta za hrvatske vojnike i Srbe civile. Dr. Klarić nam pokazuje suvremene medicinske uređaje koje u Hrvatskoj ima još samo nova bolnica u Zagrebu. Na dobro opremljenom odjelu intenzivne njege ne gleda se na narodnost pacijenta. Tretman je odličan, pravi, osoblje dobro. Nema nikakvih primjedbi. Ili kakvog straha? Nema. Beba je rođena, u vojarni Unkroja leži još jedna trudnica. Možda nakon Mirjanina iskustva i ona promijeni mišljenje, pa bolnica na kraju grada dobije i četvrti odjel, ginekologiju. U svakom slučaju, osim rana i bolesti, liječnici će morati dugo liječiti ljude od nepovjerenja i predrasuda. Prvi je korak učinjen.